Istinski vjerujemo da i danas postoje zaposlenici koji mogu raditi sa žarom i prihvatiti ciljeve i vrijednosti tvrtke kao vlastite. Stella je baš takva. Iz malog mjesta, bez poznanstava tražila je posao u velikom gradu. Međutim, nije se uspjela istaknuti bez radnog iskustva, sve dok se putem linka nije prijavila na natječaj i automatski dobila pozivnicu za testiranje. Rezultati psiholoških testova pokazali su da je Stella savjesna u poslu, proaktivna, dinamična, srdačna i pametna. Nakon zaposlenja, u kratkom roku počela je doprinositi poslovanju, preuzela odgovornost i postala jedan od lidera tvrtke. Uz nju je tvrtka sve više rasla, a i zaposlenici su joj vjerovali. Kao lider, prisjećajući se svojih početaka, Stella je odlučila unaprijediti uhodavanje novih zaposlenika, povećati njihovu efikasnost te smanjiti faktor ljudske pogreške. U suradnji s psiholozima, IT stručnjacima te HR menadžerima drugih tvrtki, sudjelovala je u automatizaciji procesa onboardinga, ali nisu se zaustavili na tome. Njihova pozitivna energija i entuzijazam stvorili su modul objektivnog praćenja i nagrađivanja rada svakog zaposlenika, što je rezultiralo rastom tvrtke i manjim troškovima rada. Ovaj način nagrađivanja smanjio je fluktuaciju zaposlenika i povećao zadovoljstvo poslom. Primjenom anonimnih anketa i procjenom 360 stupnjeva identificirali su prostor za rast i razvoj zaposlenika, a kroz digitalizirani sustav edukacija lako su unaprijedili kompetencije radnika. Ja sam Stella. Zakoračite sa mnom u budućnost HR-a. Selekcija HR All-in-One rješenje za upravljanje ljudskim resursima.